Ovaj dio pitanje danas je vrlo problematičan među ljudima. Ne mogu nikako da razumiju kako to da ne vrijedi dobra djela ljudi, kad ima ljudi koji nisu vjernici, nisu muslimani, drugih su vjera, a rade dobra djela. I zaista rade dobra djela. Idu, hodaju po Africi, hrane djecu, oblače ih, prave im kuće, prave im domove. Pa imamo dobrih, poštenih, čestitih ljudi koji nisu muslimani. To su dvije različite stvari. To ne treba ljude da zbunjuje. Svako dobro koje uradi čovjek, Allah dželešanu ga nagradi. Ali, ako je od onih koji su imali iman, njihova nagrada čeka ih na ahiretu. Ako je od onih koji nisu bili sa imanom, a radili su neka dobra djela od rodbine, od prijatelja, komšija i tako dalje, njihova dobra djela im se daju na dunjaluku u vidu povećanja nafake, u vidu zdravlja, u vidu porodice, djece i tako dalje. A na ahiretu neće zateći ništa. A zašto je to tako? Zato što postoji nešto što se zove svrha stvaranja. Svrha stvaranja. I što je djelo bliže svrsi stvaranja, to je vrednije i veće. I što je grijeh dublje, što grijeh dublje zalazi u svrhu stvaranja, to je veći grijeh. Šta je svrha stvaranja? Obožavanje Allaha dželešanu, priznanje njega kao gospodara i obožavanje. Kako su ga obožavali poslanici? I zbog toga širk koji se kosi sa samom svrhom stvaranja je apsolutno najveći grijeh, neoprostiv. Jer se kosi sa svrhom stvaranja. Direktno. Zašto je namaz toliko, ostavljanje na ime namaza, toliko veliki grijeh? Zašto je namaz toliko vrijedno dobro djelo? Jer direktno pokazuje naše opredjeljenje da robujemo gospodaru. I zato ne klanjati namaz je veći grijeh od pijenja alkohola, recimo. Pa čak od nekih učenjaka i od ubistva. Jer se kosi sa svrhom stvaranja, ulazi dublje u svrhu stvaranja, a to je robovanje Allahu dželešanu od samog alkohola i drugih velikih grijeha. To je to pitanje. Zato se sa priznanjem la ilaha illallah, da nema istinskog Boga osim Allaha i da je Muhammed Allahov poslanik, ne može porediti ni jedno drugo djelo. Jer to je svrha stvaranja. A sve drugo je manifestacija toga, te svrhe i pokazivanje da smo se opredijelili za taj put dobra. Zato je to važno. I zbog toga mi kažemo, još jednom, ponovit ćemo, uslov da bi dobro djelo bilo primljeno na ahiretu jeste iman, zatim da je iskreno radi Allaha dželešanu, zatim da je ispravno po sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nijedno dobro djelo, ako ne ispuni ova tri uslova, ma koliko dobro bilo, neće biti prihvatljivo.